Dnevna nebeska mana, 20. ožujka. Ako ostanete u mojoj riječi, zaista ste moji učenici, i upoznat ćete istinu, i istina će vas osloboditi. Ivan 8, reci 31 i 32. Komentar. Božanstvo se istinu nikada ne može naći osim u od Boga određenim kanalima, a ti su kanali Gospodin, apostoli i proroci. Ostati u učenju koje je iznešeno u njihovim nadahnutim zapisima, proučavati ih i razmišljati o njima, vjerovati im bezuvjetno i vjerno usklađivati svoju osobnost s njima, to se sve podrazumijeva pod ostati u riječi Gospodinovoj. Ako tako ostanemo u riječi Gospodnjoj, kao ozbiljni i iskreni učenici, mi ćemo zaista upoznati istinu. Bit ćemo čvrsti u vjeri i biti uvijek spremni na obranu pred svakim tko od nas traži obrazloženje nade koja je u nama. Snažno se boriti za vjeru koja je jednom zauvijek predana svetima. Dobro se boriti. Dati dobro svjedočanstvo i odlučno, kao dobri vojnici Isusa Krista, biti spremni trpjeti zlo sve do kraja svog zemaljskog puta. Čitamo ponovno tekst. Ako ostanete u mojoj riječi, zaista ste moji učenici i upoznat ćete istinu i istina će vas osloboditi. Ivan 8, reci 31 i 32.